Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Dobro nam došli u još jednu emisiju Svalica Vinkovaca. Proteklih 7 dana u Vinkovcima uistinu možemo opisati kao jednu ozbiljnu situaciju. Naime, svi smo svjedoci velikog nevremena koje se dogodilo u istočnoj Slavoniji i štetama koje je ovdje nanijela. Naravno da su brojni događaji ostali u sjeni toga, no ipak naše kamere zabilježile su sljedeće. U nastavku naše emisije pogledajmo zajedno što se to sve događalo u proteklih 7 dana u gradu na Bosutu. Kako smo već i rekli, u sjeni nevremena u istočnoj Slavoniji ostalo je i obilježavanje Dana grada Vinkovaca i spomendan nebeskog zaštitnika Svetog Ilije. Tim je povodom položen zajednički vijenac i upaljene su brojne svijeće podno spomenika braniteljima na obali Bosuta. Zajednički vijenac položili su vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, predsjednika gradskog vijeća Mladen Karlić, predstavnici gospodarskih, kulturnih institucija, braniteljskih i humanitarnih udruga, ali naravno i mnogi drugi. U obraćanju okupljenima, vinkovački se gradonačelnik osvrnuo na promišljanje o gradu i njegovom izgledu u budućnosti u kontekstu kako izgubljenih života branitelja grada Vinkovaca 1991. godine, jednako tako i jučerašnjeg, do sad tako nikad zabilježenog nevremena, u kojem, na sreću, kako je rekao, Vinkovcima nije bilo izgubljenih života. Zato što smo dužni ovim ljudima koji su stavili svoje živote na oltar domovine, ali i oltar našeg grada. Jer zahvaljujući njihove žrtvi, zahvaljujući žrtvi njihovih obitelji, mi danas slavimo Dan grada, uživamo u našem gradu, odgajamo našu djecu, živimo, radimo, tu smo i volimo ovaj grad i volimo ga nazivati najljepšim. Zbog njih smo ponosni na naš grad, ponosni na našu zemlju, zato dajemo i mi sebe, jer puno je lakše u ovakvim mirnodopskim okolnostima djelovati i raditi za grad nego što su oni morali u onome trenutku staviti svoj život na oltar domovine. Vinkovčani od ovoga tjedna na raspolaganju imaju najnoviju knjižnicu u Hrvatskoj koja prema svim standardima stoji uz bok najsuvremenijim evropskim knjižnicama. Nakon 30 godina djelovanja u podstanarstvu, Vinkovačka knjižnica konačno se vraća kući na svoju staru adresu. Nova zgrada gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci otvorena je simboličnom predajom ključeva iz ruku predsjednika vlade Andreja Plenkovića, ravnateljici Vedrani Lugić. Pogledajmo zajedno. Nakon gotovo pune 32 godine, gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci vraća se kući. Toliko je naime vremena prošlo otkako je u rujnu 1991. godine od granatiranja u Domovinskom ratu nastradala do tadašnja zgrada i sjedište knjižnice, koja je sa svom svojom knjižničnom građom u potpunosti izgorjela. Poetska je pravda da su Vinkovci dobili novu, modernu knjižnicu 21. stoljeća, ukoliko se prisjetimo tog nezapamćenog kulturocida koji je tada šokirao cijelu Hrvatsku i svijet, a ostao je duboko urezan u sjećanje stanovnika grada na Bosutu. Mislim da će ovo biti kulturno središte grada, veliko inspirativno okupljalište za mlade, evocirati toliko važnih velikana koje su Vinkovci i ovaj hrvatski kraj u Slavoniji iznjedrili Vukovarsko-srijemska županija sa ovakvim fundusom ove gradske knjižnice koji će doseći 160.000 naslova. Nova zgrada gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci svečano je otvorena. Njezina gradnja započela je prije 3 godine. Prostire se na oko 4.500 metara četvornih, a u njezinu izgradnju i opremanje uloženo je ukupno 55 milijuna kuna. Prekrasan dan, dan grada Vinkovaca. Prilika za sumiranje rezultata u protekloj godini, ali prilika za otvorenje knjižnice, dugo očekivana želja svih naših sugrađana, a i mene naravno osobno. Drago mi danas da nam ovdje bio i premijer i ministri i svi oni koji su evo, i doprinijeli da imamo ovako lijepu knjižnicu u zajedničkim snagama sa gradom Vinkovcima, ali koji stoje uz nas u svim onim projektima koje smo radili u protekloj godini i koje ćemo raditi u sljedećoj.
Projektirana je kao niskoenergetska i moderna zgrada javne namjene, koja se sastoji od podruma i tri nadzemne etaže. U unutrašnjosti knjižnice nalaze se depoji, poslovni prostor, kafić, kutak za roditelje, prostorije za djecu, mlade, slijepe i slabovidne, te posudba i uredi. Grad koji svoje ponosne korijene rimskog Cipala njeguje i kroz stoljeća postojanja dokazuje kao snažno kulturno središte, neosporno je zaslužio da literarna postignuća svojih i velikana koji su izvan njegovih zidina književno sazrijeli, pohranili, izložili u prostorijama dostojnim usporedbe onima iz svjetskih metropola. Knjižnica je posebna po svom vizualnom identitetu jer u njezin je izgled ukomponirana ratna simbolika, odnosno na pročelju zgrade nalaze se nepravilno postavljeni kosi brisolej koji simboliziraju listove knjiga, dok nepravilni prekidi brisoleja predstavljaju putanju gelera, a tri nepravilna portala predstavljaju oštećenja od granata. Projektirao je Marko Milidrag, koji je za projekt dobio i godišnju nagradu struke Hrvatskog saveza građevinskih inženjera. Ovom prigodom zahvalio se svim suradnicima na ovom velikom projektu. Koristim priliku ih spomenuti u ovim situacijama, a to mi je kolegica Martina Tomašević, koja je bila zadužena za statiku zgrade, kolega Mislav Mišković, koji je bio zadužen za elektroinstalacije, i kolega Davor Savić, koji je bio zadužen za strojarske instalacije. Zapravo mi svi smo kao sinergija zajedničkih struka isprojektirali zgradu. Nova zgrada osmišljena je s ciljem da Vinkovčani svoju knjižnicu prihvate kao novi zajednički dnevni boravak u koji će uvijek rado dolaziti i u kojem će se u svakom trenutku ugodno osjećati. I uistinu, prema svemu dosad viđenom, bit će ovo novi vinkovački hram znanja, centar kulture i multimedije u kojemu će građani ovoga grada, ali i stanovnici okolnih mjesta, moći koristiti sve prednosti novih tehnologija u sinergiji s tradicijom i kulturnim značajem pisane riječi. A u prostorima ove nove, otvorene gradske knjižnice i čitaonice održana je i svečana sjednica Gradskog vijeća grada Vinkovaca. Bila je to prigoda kako bi se rezimiralo učinjeno, kako je u svojoj rođendanskoj čestitki naglasio vinkovački gradonačelnik, sve što se radilo i radi, radilo se za grad i njegove građane. Izrazio je zadovoljstvo smjerom u kojem grad ide zadnju godinu dana, te pohvalio dobru suradnju s vladom Andreja Plenkovića, koji je uz brojne ministre i državne dužnosnike nazočio i ove sjednici. Vinkovci. Grad s 8.500 dugom povijesti kontinuiranog življenja najstarije su naselje na tlu Europe. Grad je kroz povijest prošao puno toga. Ni vrijeme, ni godine, ni ljudi nisu ga mazili. Unatoč svemu, opstao je i razvio se u naprednu sredinu željnu daljnjeg razvoja. Danas je to moderan evropski grad koji je upravo danas dobio i svoj rođendanski poklon. Nova zgrada gradske knjižnice i čitaonice Vinkovci otvorena je simboličnom predajom ključeva iz ruku predsjednika vlade Andreja Plenkovića ravnateljici Vedrani Lugić. Ispunjena je dugo očekivana želja svih naših sugrađana i mene osobno, naglasio je prvi čovjek grada, ne skrivajući zadovoljstvo i što je svjetlo dana ugledala zgrada koja može stati uz bok modernim evropskim knjižnicama. Postali smo ITU grad, napravili smo kanalizacijske mreže, napravili smo cesta, napravili smo vrtića, sad ćemo ih još napraviti. Sve je to jedna pozitivna gospodarska priča, naše tvrtke rastu. Ali ono što je jako važno, važno je imati nešto za dušu, važno je imati nešto za našu djecu, važno je imati mjesto na kojem će se stvarati novi kozarci, novi pjesnici, novi inženjeri, mjesto koje će biti dnevni boravak grada, mjesto iz kojeg će se stvarati neki novi Vinkovci. A svoje čestitke građankama i građanima Vinkovaca uputio je i vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić. Čestitam gradonačelniku i ekipi na svemu ovome što je postignuto u prošloj godini. Vinkovci uistinu zaslužuju ovakav objekt, kakva je ova knjižnica, u sve ono ostalo što se događalo. Zašto zaslužuju ovakav objekt? Zato što su ne samo grad koji je, ima svoju dugu povijest, koji je najstariji grad u Europi, ne samo grad kojeg se spominje u vrijeme rimskih careva koji su se ovdje rađali,
Vinkovci su grad bogate kulture, Vinkovci su grad bogatih ljudi, duhom bogatih ljudi koji su se školovali i živjeli u gradu Vinkovcima, rađali se. Podsjetilo se na današnjoj sjednici kako je izgradnja knjižnice trajala 3 godine, a stajala je gotovo 7 milijuna eura. Financirana je iz gradskog i državnog proračuna, a cijeli projekt od samih početaka podržavala je Vlada Republike Hrvatske na čelu s predsjednikom Andrejom Plenkovićem. Velike čestitke svima vama koji ste uložili veliku energiju i trud da se danas nađemo u ovoj novoj knjižnici, koja je na neki način simbol obnove i revitalizacije grada. Istaknuo je između ostalog kako je danas u Vinkovcima i Županiji, kako bi iskazao i dao potporu iz više resora ovdašnjim građanima i gospodarstvu kako bi se što prije sanirala šteta nastala uslijed olujnog nevremena. Stoga naš današnji dolazak u Vinkovce i u Vukovarsko-srijemsku županiju ima 2 dimenzije. Prva je pokazati poštovanje prema vama na Dan grada, druga uputiti snažnu poruku podrške svima ovoj županiji, ali i nizu drugih hrvatskih županija koje su bile poharane ovim orkanskim nevremenom prije 2 dana. Osim na pomoć u sanaciji štete, premijer se i u Vinkovcima osvrnuo na drugi problem ove županije, afričku svinjsku kugu, koja je nažalost došla u Hrvatsku iz nama susjednih zemalja i koja je pogodila hrvatsko svinjogojstvo. 70% hrvatskog svinjogojstva odvija se na istoku Hrvatske. Ovdje u Vukovarsko-srijemskoj županiji, u Osječko-baranjskoj županiji, Brodsko-posavskoj županiji i itekako smo svjesni opasnosti ne samo u pogledu zdravlja životinja, nego isto tako u pogledu ekonomskih i financijskih, pa i socijalnih posljedica za mnoge koje se bave svinjogojstvom. I ovdje će se iznaći rješenje kako bi se pomoglo poljoprivrednicima, naglasio je predsjednik vlade. Vrhunac svečane sjednice bila je dodjela ovogodišnjim laureatima, dobitnicima zlatne plakete Grb grada Vinkovaca, a oni su Udruga Mladi protiv gladi za dugogodišnji doprinos u području humanitarnog rada, tvrtka Hrvatske šume, Uprava šuma, podružnica Vinkovci za značajan doprinos napretku gospodarske djelatnosti te očuvanju i zaštiti okoliša, Damjan Marguć za izuzetna ostvarenja u gospodarskoj djelatnici, tamburaški sastav Bosutski bečari za promicanje tradicionalne tamburaške glazbe, Udruga veteranke Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije za promicanje uloge žena u Domovinskom ratu, jačanje kulturnog identiteta i očuvanje kulturne baštine, te teniski klub Vinkovci za ostvarene rezultate i promidžbu teniskog sporta i rekreacije. Hej Vinkovci, grade stari, grade najdraži. U centru Vinkovaca povodom Dana grada odvila se i vesela roštiljada koja je okupila brojne građane željne dobre hrane i ugodnog druženja. Organizaciju događaja preuzeli su predstavnici Udruge Mladi protiv gladi i Udruge kuhara Vukovarsko-srijemske županije, čija je suradnja rezultirala uspješnom i ukusnom manifestacijom. Miris ćevapa, pljeskavica i kobasica širio se jučer gradom poput zagrljaje bake, koje te dočeka s tanjurom punim delicija. Ovu sjajnu ideju morao je provesti netko srcem većim od grada, jer jučer nije bilo samo roštiljanja. To je bila prava gastrobajka. Ispred nas možete vidjeti da su velika 2 roštilja. Jest da radimo pljeskavice i ćevapi, što nije slavonsko, ali je roštilj. U cilj je bilo da se masa ljudi zadovolji, a zadovoljit će se neki način roštiljadom. Članovi udruge koja slavi svoj 20. rođendan ovom prigodom odlučili su darovati građane Vinkovaca zanimljivim gastrodogađajem. Nismo se još naradili, lagano radimo kada radimo sa dobrom ekipom i onda to je više odmor nego rad. Podijeljene su besplatne porcije ćevapa, pljeskavice i kobasica, a svaki je građanin imao priliku uživati u raznovrsnoj ponudi.
Mladi protiv gladi odazvali su se u sklopu projekta Centar za mlade, gdje su omogućili našim mladima iz udruge da volontiraju dijeleći hranu koju su odlično pripremili naši kuhari iz udruge kuhara Vukovarsko-srijemske županije. Interes građana za ovu manifestaciju bio je iznimno velik, a već od 16 sati počela je zabava koja je trajala do 20 sati. Organizatori su do kraja večeri podijelili oko 2000 besplatnih obroka, te tako pružili jedinstvenu priliku građanima da se okupe, uživaju u ukusnoj hrani, razgovaraju i stvore lijepe uspomene. Moram priznati da je zapravo sve jako dobro. Iznenadilo me koliko je sve uredno, čisto, jako lijepo pripremljeno. Ja sam jela kobasice i ćevape i odlični su, tako da baš sam zadovoljna. Moram priznati, ugodno me iznenadilo što je uopće ponuđen roštilj za dan grada, za sve građane, tako da baš je dobro. Dobro, sve je super. Uz miris ukusnih specijaliteta s roštilja, ova roštiljada ostala u sjećanju Vinkovčana kao još jedan uspješan događaj koji je obogatio proslavu Dana grada. Udruge Mladi protiv gladi i kuhari Vukovarsko-srijemske županije zaslužuju pohvale za trud i predanost, te što su svojom inicijativom uljepšali dan svima koji su sudjelovali u ovoj manifestaciji. Zaista su brojna događanja bila u povodu Dana grada Vinkovaca, a jednako tako ono što će nam ostati u sjećanju je i spektakularni koncert koji je bio vrhunac svih proslava. Na pozornici su se našli neki od najboljih izvođača klapske glazbe u Hrvatskoj, Klapa Intrade i Tomislav Bralić, zajedno s našim popularnim bosutskim bečarima. Ova uistinu impresivna glazbena postava obećavala je jedinstvenu večer za sve posjetitelje, a kako je bilo na koncertu, više doznajte u prilogu. Klapa Intrade, već dobro poznata Vinkovčanima, nije nepoznanica na ovim prostorima. Njihov prepoznatljiv zvuk i emotivne izvedbe neizostavan su dio vinkovačkih jeseni već nekoliko godina. Ovoga puta, uz podršku Tomislava Bralića i bosutskih bečara, donijeli su jedinstven spoj tradicionalnih dalmatinskih pjesama s tamburaškim izričajem Slavonije. Hvala domaćinu što nas je pozvao. Bili smo tu na vinkovačkim jesenima 2-3 puta. Uvijek nam je lijepo, uvijek nas ljudi srdačno dočekaju, počaste i onda ono možda je malo i dugo i put i sve skupa. Danas smo putovali 7-8 sati, bila velika gužva, ali kad mi spomenu Vinkovce, onda eto, jednostavno ne mogu reći nego dolazimo jer tu nam je uvijek stvarno dobro. I više nego dobro bilo je Vinkovčanima koji su uživali u prepoznatljivim pjesmama Klape Intrade, kao što su Ne mogu te prestat ljubit, Kad je pošla ča, Molitva za Magdalenu i mnogim drugima. Bosutski su pak bečari, poznati po veselim tamburaškim obradama, donijeli dobro poznati štimung Slavonije, pa su pjesmom Moje sve naveli publiku na ples i zajedničko pjevanje. Nismo mogli otkazati ovaj koncert, da nam ljudi ne zamjere. Došli smo da se proveselimo koliko možemo, tu je Klapa Intrade, Dalmacija, Slavonija, zajedno da proslavimo dan grada Vinkovaca i vjerujemo da će ovo svima biti lijepo. I bilo je. Ozračje na koncertu bilo je vrhunsko, a Vinkovčani su pokazali da su zaista ugodna publika. Svojim toplim dočekom i veselim raspoloženjem doprinijeli su da se glazbenici osjećaju kao kod kuće. Mislim da zaslužujemo imati ovako jednu lijepu večer za dan grada i da, evo, kao što vidimo, Vinkovčani to i vole i iščekuju. Naravno, u mislima smo sa svima onima koji su, evo, nažalost, imali ove nesretne trenutke od sinoć, od samoga nevremena, i kroz sve naše institucije, kroz grad, trudit ćemo se pomoći im da na što jednostavniji način u stvari svu tu štetu saniraju. Tomislav Bralić, član Klape Intrade, obratio se publici s riječima zahvale i radosti što su ponovno imali priliku nastupiti u Vinkovcima. Znadu oni sve pisme, ne treba njima puno govoriti. Mi imamo suradnju sa bosutskim bečarima, tako da smo tu kao doma. Oni znadu sve i onda one pisme koje ne otpivamo, oni dođu poslije koncerta pa kažu što niste pjevali. Vidim sve detalje, znadu svaki album, znadu sve dobre pisme, znadu. I ono, mi kažemo i kad zaželimo se ravnice, dođemo u Vinkovce.
Iako u prošla tjedna dva olujna nevremena, Vinkovci nisu stradali kao ostatak županije. Šteta je ipak zabilježena na 65 objekata. Riječ je mahom o obiteljskim kućama i gospodarskim objektima. Uništeni su crijepovi ili krovne strukture. Grad će svojim sugrađanima pomoći i bit će obeštećeni u 100%-nom iznosu. Istaknuto je to na medijskoj konferenciji koju je sazvao vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić. Zahvalio se svim djelatnicima gradske uprave koji su se odrekli regresa u svrhu pomoći stanovništvu susjednih nastradalih općina. Više u nastavku. I dok su susjedi zbrajali štete, Vinkovčani su prošli tjedan mirno disali jer ih je u oba navrata zaobišlo olujno nevrijeme, no ne i u cijelosti. Traga je ostavilo na 65 objekata. Do kraja tjedna će biti sve štete isplaćene, a ako još netko nije prijavio, pozivam ga da u narednih dan ili dva dođe u gradsku upravu i podnese zahtjev kako bi njih mogli sanirati, kako bi u stvari jednostavno mogli sve sumirati i isplatiti novac. Prema procjeni, za sanaciju šteta iz proračuna će trebati izdvojiti oko 30.000 eura. Grad Vinkovci će u 100%-nom iznosu pokriti sve račune koje su ljudi imali i koje će u stvari nam donijeti i prikazati. Ako su slučajno dizali to u nekim tvrtkama, mi ćemo platiti direktno u tvrtkama, a ako imaju račune koji su plaćeni, isplatit ćemo im na tekući račun cijeli iznos štete koji su imali. Djelatnici Vinkovačke gradske uprave u ovoj nevolji nisu zaboravili ni susjede i odlučili su pomoći im. Bosančić se zahvalio svim djelatnicima gradske uprave jer su se odrekli regresa u svrhu pomoći stanovništvu susjednih nastradalih općina. Bio je planiran regres od 200 eura za svakog djelatnika gradske uprave i naše agencije. Ukupan iznos od 40.000 eura ćemo uplatiti našim susjednim općinama. Starim Jankovcima, Privlaci, Ivankovu i Andrijaševcima. Svakoj od navedenih općina uplaćeno će biti po 10.000 eura. Kako bi pomogli neke od obitelji, oni slobodno neka odaberu koje obitelji će pomoći, ali one koje su najugroženije neka se pomogne od tog iznosa. I evo, ja se još jednom zahvaljujem svim djelatnicima gradske uprave koji su u stvari razumjeli ovaj trenutak. I bilo bi to sve, poštovani gledatelji, u još jednoj emisiji Sva lica Vinkovaca. Hvala vama što ste večeras bili s nama i hvala još jednom Svetom Iliji koji je i ovoga puta zaštitio Vinkovce. Do sljedećeg našeg susreta, lijepi vam pozdrav.